Iako samo na mandat od godinu dana, 12 hrvatskih zastupnika od 1. srpnja sjelo je u klupe Europskog parlamenta. Kako bi europske teme približili građanima, biračima, ali i opravdali njihovo povjerenje, otvorit će urede u Hrvatskoj. Danas su to prvi učinili SDP-ovka Biljana Borzan i laburist Nikola Vuljanić. Biljana Borzan u Osijeku, Nikola Vuljanić u Zagrebu. Vrata ureda ovo dvoje hrvatskih europarlamentaraca otvorena su svim građanima. Radni dan će se sastojati ovdje od primanja građana, od komunikacije sa udrugama, s poduzetnicima, sa svima, dakle onima koje zanima Europski parlament. Kalendar rada isplaniran je. Dok su europarlamentarci u Briselu, urede će voditi njihovi asistenti, za čije se plaće iz posebnog eurofonda mjesečno po zastupniku izdvaja 21.000 eura. Posla im, svjesni su asistenti, neće nedostajati. Objasniti ljudima zašto je važno izlaziti na izbore za Europski parlament i zašto je važno zapravo aktivno sudjelovati u radu Europske unije. Znači, postoji niz institucija koje građanima stoje na raspolaganju i to je upravo jedan od razloga zbog čega bi oni trebali biti aktivni po tom pitanju. Odziv građana na euroizbore bio je loš, a jesu li spremni na suradnju s našim eurozastupnicima i hoće li kucati na vrata njihovih ureda? Ne znam, ali trebaju zastupati interese Hrvatske na najbolji mogući način. Što drugo, zato su izabrani. Pa iz mojeg iskustva za sada baš i ne. Vrlo rijetko sam bila u prilici da recimo ta komunikacija funkcionira dobro. Oni jedno pričaju, a kad dobiju vlast i dobiju moć, onda rade drugo. To radi u svijetu, a kod nas malo više. Bilo da su građani neinformirani ili skeptični prema političarima, treba ih motivirati da iziđu na europske izbore. I to će biti glavna zadaća zastupnika u ovom jednogodišnjem mandatu. Naime, već u svibnju 2014. građani će na redovitim izborima odlučivati tko će ih s 5-godišnjim mandatom zastupati u parlamentu Europske unije. Gosti trećeg dnevnika su upravo prvi hrvatski europarlamentarci s otvorenim uredima. Biljana Borzan u Osijeku. Dobar vam večer. Dobro večer vama. Te u zagrebačkom studiju Nikola Vuljanić. Lijep pozdrav i vama. Dobro večer. I prvo pitanje za Osijek. Gospođo Borzan, otvorili ste ured. To je sve izdašno financirano novcima Europske unije. Međutim, hrvatski birači baš i nemaju običaj izravne komunikacije niti s domaćim parlamentarcima. Zašto mislite da bi se htjeli požaliti eurozastupniku? Zato što imam dobra iskustva kao saborska zastupnica s tim. Dakle, ja sam redovito, kada nisu bila zasjedanja Sabora, primala građane sa svojim problemima, koji su mi se obraćali, dakle, sa svojim problemima. Obično ih onako sam znala uzeti jedan dan u tjednu kada nema zasjedanja i naručiti ih, tako da kažem, svakih, 20-30 minuta po jednoga i dati im priliku da kažu svoje probleme. Tako ću praksu nastaviti i dalje, samo sada su teme za nijansu drugačije, jer više nisu saborske, znači državnog, ovog našeg lokalnog karaktera, nego možda više one teme koje se tiču Hrvatske i Europske unije. Gospodine Vuljaniću, vjerujete li da će vaš ured u Zagrebu imati posla? Zapravo, kakav odaziv građana očekujete? Gledajte, ja imam zapravo jako dobro iskustvo. Sve političke teme koje sam načinio i obrađivao u Hrvatskom saboru, zapravo sam pokupio od svojih birača. U ovom saborskom mandatu sam postavio jedno 300 i nešto pitanja ministrima, nisam ih izmišljao. Sve su bila pitanja koje su mi građani ili poslali ili mi direktno rekli. Ljudi se ostavljaju na cesti, dolaze u ured kad sam bio u uredu u Karlovcu, ali uglavnom zaustavljaju na cesti. Nazovu me na telefon, dao sam svoj telefon, to je javni telefon, svi mogu zvati. I kontakti su bili svakodnevni. A dobro, a koje teme očekujete da će građani potezati u vašem uredu, u razgovoru s vama kada govorimo o europarlamentarizmu, odnosno Europskoj uniji i svim problemima koju Uniju susreću, ali i naš odnos sa Unijom? Ma, ljudi su osjetljivi na nepravdu, znate.
i pokušavaju te svoje nepravde koje im se u životu događaju rješavati i putem svojih zastupnika, čemu zastupnici zapravo i služe. I očekujem da će se to nastaviti. Naravno, očekujem i drugačiju vrstu pristupa, ljudi koji nešto traže, koji bi nešto htjeli u Europi napraviti, htjeli ući u nekakav projekt, htjeli ući u nekakav posao, ne znaju kako, pa možda i mogu pomoći. Dobro. Gospođo Borzan, počela je nova sjednica Europarlamenta. Znamo, posljednji dani su obilježeni ozbiljnim prijeporom oko Lex Perković i primjene Europskog uhidbenog naloga. Sasvim sigurno ćete doći u priliku o tome govoriti sa europskim kolegama idući tjedan u Briselu, iako to još uvijek nije neposredna tema Europarlamenta. Kako ćete europskim kolegama objasniti hrvatsko stajalište? Hrvatsko stajalište je takvo da očekujemo da se prema Hrvatskoj odnose svi kao punopravnoj članici, što mi i jesmo u stvari, i ono što želim naglasiti i što ću svakako u komunikaciji dalje naglašavati je da mi nismo drugorazredna članica, dakle da tražimo ono što imaju i ostale zemlje, dakle ne želimo dvostruke kriterije. Neka se odrede jasni kriteriji, neka oni budu najstroži mogući na svijetu, ali onda ih se pridržavajmo svi. A ne da se za neke zemlje traže jedni kriteriji, a za druge, i to još vam traže osobe koje dolaze iz zemalja koje se ponašaju na potpuno isti način kao i Hrvatska. Dakle, ne možete tražiti od neke zemlje da se ponaša na određeni način, a vi sami to niste spremni raditi. Gospodine Vuljaniću, i vas čeka ista tema u Briselu i susret oči u oči s vašim kolegama, bez obzira kojoj političkoj opciji pripadali. Apsolutno, već me i dočekala, puno što ljudi me i pitalo šta je vašem premijeru, zašto se tako ponaša. Ja bi jako rado sreo racionalnu osobu koja bi mi objasnila zašto se naš premijer tako ponaša. Ovaj rezon nismo svi ravnopravni, pa nismo. Recimo, Velika Britanija ne mora ući u eurozonu. Funta vrijedi i dalje, vrijedit će i u buduće. Ne mora jednostavno. Druge zemlje moraju. Da se naš premijer recimo oko toga postavio na zadnje noge ili oko CEFTA-e i odnosa Hrvatske s CEFTA-om, znamo koliko će nam naškoditi prekid tih trgovačkih odnosa. Da se oko toga postavio na zadnje noge, ja bi ga jako rado podržao i prihvatio bi da je to hrvatski problem i da je to hrvatski interes. Ovo nije hrvatski interes. Gospodine Vuljaniću, hvala vam puno na gostovanju u Trećem dnevniku i naravno želim vam puno uspjeha u radu u Briselu. Gospođo Borzan, također i vama. Hvala.